sutra veliki mali i oni najmanji. Još jedan tjedan nam je brzo proletio i vrijeme za još jednu epizodu emisije Tko zna, zna. Ali prije nego li počnemo s našim šarenim pričama, vrijeme je za vaše crteže. Bili ste jako vrijedni ovaj tjedan, a mi ćemo izdvojiti onaj od Marije Lukić iz Babine Grede, pa uživamo zajedno u njenom prekrasnom crtežu. Nakon ovog divnog, divnog, predivnog crteža, vrijeme je da brzo napravimo svoj dvorac od mekanih jastuka, jer emisija kreće upravo sad! Oni su vesela družina, samo takva. A dok vježbaju, izrazi lica su im preslatka. Kolutu naprijed ili preskakanje užeta oni rade kao od šale s ovim sportašima. Nema vam šale male. Igraju se šale i vježbaju tjedno dva puta, a zabijaju koševe iz svakog kuta. Iako su svi od reda jako mali, sve sportove nabrojati oni su vam znali. U školi sporta Tviti o svim se sportovima uči, a nakon treninga ove mališane niti jedan problem više ne muči. Fizička aktivnost ili tjelesno vježbanje predstavlja jedan od najznačajnijih segmenata poticaja rasta i razvoja djece. Pa stoga ne čudi da igra, šala, osmjesi, ali i puno tijelo vježbe i to čak dva puta tjedno vlada u sportskom klubu Tviti. Zašto si se upisala u školu sporta? Zato što volim sporta. Što ti najbolje ovdje na treningu? Skakati. Zato što volim jako i volim skakati preko užeta. Zato što je zabavno i zato što je jezba, zabavno i zato što je jezba. Ja bi igrao nogomet. Mama. Mama te upisala. I što ti ovdje super? Jer ti sve super. Svakih mjesec dana ova nasmijana skupina nauči 2 do 3 nova sporta, što doprinosi maksimalnom razvitku bazičnih motoričkih sposobnosti, odnosno temelja na koju će se kasnije lagano nastaviti bilo koja sportska grana ili sport. Pa bok! Pa bok! Čekajte, čekajte, čekajte. Gdje se mi to nalazimo sada? U školi sporta! U školi sporta. A čekajte, zašto ste se vi zapravo upisali u tu školu sporta? Zato što je... Da vježbamo. Zato što... Mene se bila sviđala. Mene su mama i tata pitali i sviđala mi se. A ti je da? Zato što je tamo vježbamo i učimo i igramo se. I zabavno. Meni se sviđa zato što... Zato što imam dobre prijateljice i zato što mi je dobro učin. A čekajte, što vi to tu zapravo radite sve? Osim što se igrate? Rekla. Radimo kolut naprijed i kolut nazad, radimo i... Jel ti lakše kolut naprijed ili kolut nazad? Kolut naprijed. Ne kolut nazad. Što? Što ste još naučili? Ja sam naučio košarku, rukomet, nogomet, judo. Opa, i koji ti je onda taj od tih svih sportova najdraži? Judo. Judo? Da. Meni je najbolji, ali ne baš sport, ali preskakanje užeta. I ja, nisam znala prije, nisam nikad probala, pa mi je sad dobro, sad znam od prve. A evo tebi? Meni je najdraže košarka. Košarka? Jeste naučili nekakva pravila košarke? Ja. Evo, reci mi ti jedno pravilo u košarci. Znači, naučili smo ovo bacanje sa jednom rukom i sa dvije rukom i s
smo isto bacali, radili smo stoj na rukama i stoj na zidu. Ko sve zna stoj na rukama? Ja! A jeste znali prije napraviti taj stoj na rukama prije ove škole? Ne. Znači to ste sve ovdje naučili. Pokazati kako ja to mogu raditi. Hoćeš mi pokazati? Ajde mi pokaži. Evo ga, ona će nama sada pokazati jedan stoj na rukama. Bravo, super. Ja to mogu isto. Mada, čekajte što, evo ga. Mogu ja isto pokazati. Osjećajmo, evo ona je sada pokazala stoj na rukama, pokazat ćemo nešto drugo. Što, što vam je ovako najbolje osjeć cijelog tog druženja? Najbolje mi je kad preskače muže. Da vam, mogu vam pokazati? Kad preskače muže. Isto. I meni isto preskakanje uđe tap. Evo te, isto. Meni je najdraže kad igramo košarku. Košarka? A mogu vam ja sad pokazati kak ja preskačem uže? Može, evo, donesi jedno uže, a mi ćemo nastaviti. O, već imaš uže sa sobom, super, već je spreman. Da vidimo mi to preskakanje užeta. A osim razvijanja socioemocionalne osjetljivosti kod djece, razvijaju se motoričke i funkcionalne sposobnosti. Zadovoljava se dječja potreba za igrom, usvajaju se i usavršavaju motorička znanja i dostignuća, te se potiče socijalizacija djece, te upoznavanje sa sportom i trenažnim procesom. Kada ste se zapravo uključili u tu školu sporta? Prije koliko godina, mjeseci? Ja bih rekla, prijavili smo se prije godinu dana. Aha, kada ste se ti? Godinu dana. Godinu dana. I sve ste to uspjeli naučiti u godini dana. Ja sam prošle godine. I jesu vam teta trenerica, je vam dobra? Da. Kad trenimo košarku i kad se igramo. I ja sam se upisala prije, ja sam se upisala na proljeće, prije 100 godina. Mm-hmm. Jeste vi sad ovdje svi postali prijatelji? Da. Jeste družite i poslije treninga? Jedete jedne drugima na rođendane? Ja se nekad družim. Meni najljepše kolut naprijed. Kolut naprijed, super. Dragi moji, bili ste mi super. Dajte mi po peticu, idemo sada vidjeti kako vi to zapravo vježbate. Može? Ovi veseli mališani prolaze čak preko 15 različitih sportova, a svi ciljevi i zadaće u ovom šarenom društvu ostvaruju se kroz veselu igru. Što nam treba da bi super vježbali? Snaga. Snaga, super. Što nam bi još treba? Jel nam trebaju nekakve tenisice? Da, treba nam patike, voda i majice. Da. Znači ja ne mogu vježbati u ovome? Ne. Što mi treba onda? Tenisice. Da vidimo vaše tenisice za vježbanje. Škola sporta je program koji provodimo za djecu od 4 do 7 godina i oni se ovdje zapravo uvode u svijet sporta. Upoznaju se sa osnovnim tehnikama različitih sportova i to sve radimo kroz igru. Program obuhvaća sportove atletiku, gimnastiku, borilačke sportove, tenis, ples, košarka, odbojka, nogomet i rukomet. Na taj način, kako je šarolik program treninga, djeca se zapravo i svestrano motorički razvijaju, a osim toga i upoznaju sportove, pa možda im je onda lakše odlučiti se za neki sport kada krenu u školu, a i tu smo mi treneri koji roditeljima možemo dati neki savjet, preporuku, što bi bilo dobro za njegovo dijete s obzirom na interese djeteta i sposobnosti. Naravno, nije važno u sportu samo motorički razvoj, puno važnija je i socijalizacija djece i da oni već od najmlađe dobi, kao što su sada,
steknu naviku svakodnevnog tjelesnog vježbanja u smislu, odnosno u svrhu unapređenja zdravlja i očuvanja zdravlja. Svi roditelji koji žele dovesti svoju djecu mogu nam se javiti utorkom i četvrtkom. Treniramo sa starijom skupinom, a ponedjeljkom i srijedom sa mlađom skupinom. Kroz program Male škole sporta djeca savladavaju osnovne prirodne oblike kretanja te neke jednostavne elemente sportova uz prilagođen metodički pristup. Isto tako, važno je spomenuti to da program nije usmjeren na stvaranje vrhunskih sportaša, već na poticanje optimalnog razvoja motoričkih potencijala djece, gdje je važno istaknuti kako upravo Mala škola sporta predstavlja temelj za stvaranje budućih vrhunskih sportaša. Bravo malci, samo tako nastavite i dalje. Jede li se ljubav i koje je ona boje? I postoji li netko ko je zauzeo srce tvoje? Ima li ljubav granica i zove li se ona možda tanica? Kako se ljubav zapravo piše i može li se ona nacrtati pomoću čiča gliše? Odgovore na ova pitanja vrtićarci maleni znaju. Poslušajmo zajedno kakve nam sve odgovore daju. Pa pozdrav, male moje! Pozdrav! Pozdrav! A gdje se mi to nalazimo? U vrtiću. A jel se taj vrtić zove Vladimir Nazor? Da! A jel se on nalazi u Našicama? Ne! A jel se nalazi u Karlovcu? Ne! U Rijeci? A u Vinkovcima! Super! Drage moje, za početak ćemo se predstaviti. Ja se zovem Daisy, a kako se vi zovete? Ena. Maja. Andrea. Hana. Sunčica. A, mi imate super imena. Idemo mi pričati odmah o jednoj super, super, super temi, a to je ljubav. Što je za početak ljubav? Na li netko mi reći? Je li to nekakav osjećaj? Je li to nešto za jesti? Jel, što je ljubav zapravo? Kako bi vi definirale tu riječ? Kad se ljubiš s dečkom. Kad se ljubiš s dečkom, dobra. Jer ljubav samo osjećaš prema dečku ili možeš ljubav osjećati i prema mami, prema tati, prema učiteljici, teti iz vrtića? Može i prema mami i tati. Prema svima. Tako. Jel se slažete? Da. Jesu to onda nekakve različite ljubavi prema mami i prema dečku? Da. Da, pa naravno da je. Ajmo mi ovako između nas, jer neka ima već od vas dečka. Simpatiju. Da. Ti se smješkaš, ja mislim da ti imaš. Jer netko još ima? Ja. I kako se osjećaš kada vidiš tog dečka? Što on u tebi pobudi kada eto ga vidiš svoj simpatiju? I se osjećaš sretno? Da. Kako se ti osjećaš? Evo ga, ti si rekla isto da si već bila zaljubljena. Isto. Isto? Da. Što simbolizira ljubav? Jesu to nekakva srca? Da. Što još možemo povezati uz riječ ljubav? To možda, koju bi boju rekli da je ljubav? Kada kažem ljubav, koja boja vam padne na pamet? Crvena. Roza. Roza. Ljubičasta. Andrava i ljubičasta. Vidim ja. Sva se obukla ljubičasta. Neka, lijepa se ona obukla. Majica i ljubičasta. Vidim, ti imaš evo ga tu upravo jedno srčako malo na sebi, na svojoj majici.
Ko da smo znali koja će biti tema, jel' tako? Da. Majca ljubavi. Da, majca ljubavi, tako je, bravo. Kada bi nacrtali ljubav, na koji način bi ju nacrtali? Što bi nacrtali? Jel bi to bilo nekako srce, jel bi to bio neki poklon, jel bi to bio nekakav dječak? Što bi još moglo biti? A što još volite crtati? Ja volim Mikija i Mini. Mikija i Mini, što ti voliš crtati? Jel voliš uopće crtati? Zato malo lajim. Mišića. Mišića. Šta ti voliš crtati? Jednorog. Jednorog? Što bi ti najviše voljela na crtanju? Dugu. Dugu? Zašto baš dugu? Zato što je volim. Uh-huh. Jesi vidjela ikad dugu? Da. Jesi ikad vidjela duplu dugu? Ja tad sam ušla u vrtić, vidjela dugu. Ozbiljno, kada duga nastaje? Poslije kiše. Ma daj! Jel znate onu priču da se kao ne smije proći ispod duge? Pošto ćeš past na zemlju. I što onda? I to je to? Udari. Ne možeš to ni jest vama. Aha, i što si ti rekla? Udari će onda. Tko će udariti? Onda će... Duga je klizavaja. Onda će past i bolit će ga sve. Mhm. Koje su sve boje na toj dugi? Plava, ljubičasta, crvena, žuta. Uh-huh. I sad ne znamo boje. I roza? Narandžasta. Uh-huh. Koliko ima boja na toj dugi? Zelena. Koliko su ukupno boja na toj dugi? Crvena, 10 ili 50? 7 ili 4? Koliko je boja? Zna netko, to sam rekao. 100. 100 boja? Ili ipak malo manje od 100? Milijun boja, ma odlično. Idemo se vratiti na to crtanje. S čime sve možemo crtati? S flomasterima. S flomasterima. Bojica. Olovkama. Olovkama. Kemijskom. Ja možemo crtati u pjesku? Ne. Ne možemo u pjesku crtati? Samo možeš sa lopaticom nešto napisati. Pa je to je onda i isto... I sa grančicom. Mm-hmm. Pa je to onda isto crtanje i pisanje? Da. Da. A s čime još možemo crtati? S čime ste vi crtali ovdje sve u vrtiću? Dobra ti reci. I sa kistovima. I sa kistovima, pa naravno. Ništa, sa kistovima, drage moje, ćemo mi i završiti. Ovo naše druženje, bile ste mi odlične. Dajte mi po peticu. Tljas, tljas, tljas. Opa! Ma bravo, curke, ajmo se sada igrati. Naša ovotjedna zvjezdica ima anđeoski glas. A na prvi pogled zaljubili smo se i u njen stas. Tamburu brač svira vam ona, a slatka je ko najslađa bombona. U kući njenoj glazba stalno svira, a s mlađom sestrom Hanom roditeljima često ne da mira. Njeno ime je Šokčević Lana, od sada će vam biti svima dobro znana. Lana Šokčević prekrasna je mlada dama koja nas je odmah na prvi pogled osvojila svojim šarmom i pozitivnom energijom. Njen otac svira u poznatom tamburaškom sastavu, pa nije ni čudno da je ljubav prema glazbi, točnije pjevanju, ali i tamburici, prenio i na svoju najstariju kćer. Rekli bi da jabuka u njihovom slučaju doista nije pala daleko od stabla, jer Lana pjeva, ali i svira, baš poput profesionalca. Pozdrav, Lane. Pozdrav. Reci ti meni za početak koliko ti imaš godina, koji si razred? Imam 14 godina, idem u 8. razred. Uh-huh. I kao što smo već vidjeli, jako lijepo pjevaš i Hvala. Sviraš. Koji to instrument sviraš? Malo nam ga predstavi. Tamburu, tačnije brač. I... Kakav je to instrument? Žičani? On je žičani instrument, ima 4 žice, svira se trzalicom. Uh-huh. I također sviram u tamburaškom orkestru u glazbenoj školi.
Josipa Ruljanina. Brač, koliko smo vidjeli, ima 4 žice, ali dvije zadnje su uspravljene. Da, to su dvije najtanje žice. One su zajedno kad se udare ton A. Uh-huh. Koji si razred u glazbenoj školi? Trenutno sam drugi pripravni. Uh-huh. Idem četvrti, peti, šesti razred u jednoj godini. Znači, toliko si talentirana da zapravo to možeš sve u jednoj godini riješiti. Da. Zašto si krenula u glazbenu školu i kada si otkrila da zapravo imaš afiniteta prema glazbi? Pa prije 4 godine se brat išao upisat u glazbenu i mi smo išli s njim na audiciju i oni su onda i nas da pijamo i tako smo išli na audiciju i prošli smo. Onda sam ja htjela svirati ili klavir ili gitaru, ali nije bilo mjesta pošto ima određeni broj koliko može biti. Pa sam se odla dvoumila, onda sam išla kao idem svirati flautu, ali mi onda bilo zašto ću flautu ako sviram, ako idem u folklor. Mm-hmm. Da mi to ništa ne znači. Onda sam mislila harmoniku i tamburu, pa sam je pak ošla na tamburu pošto i brat svira. Pa. Brač je tambura koja je nešto veća od bisernice, te stoga ima i nešto dublji zvuk, a svira se na isti način. Brač često preuzima sviranje melodije, a brač 1 je vodeća dionica tamburaškog orkestra. Misliš li se možda kasnije prebaciti na neki drugi instrument ili je sada tambura tvoja? Trenutno ne mislim. Mm-hmm. Pošto ove godine bi još trebala da biti da sviram klavir, pa... Mm-hmm. Spomenula si da i plešeš. U folkloru. Kada si to krenula? To je imao već dosta. Mislim da sam, kad sam bila prvi razred u osnovnoj, počela ići u školski folklor, pa onda tako prešla i na kud. Imaš neku najdražu pjesmu ili ples uz koju voliš plesati ili pjevati? Pa sve mi je jednako. Ali ova svestrana mlada djevojka nije samo u glazbi. Volim matematiku. Tko još voli matematiku? Mislim da samo ja. Što ti je to toliko zanimljivo u matematici? Pa ne znam, jednostavno mi ide većina toga i onda idem na dodatnu pa na natjecanje, moja učiteljica priprema pa tako. 8. razred, znači ove godine bi trebala upisati nekakvu srednju školu. Da. Imaš nešto već u vidu, jel se iskristalizirala tvoja ideja o tome što želiš biti? Mislim da ću ići u glazbenu srednju. Samo glazbenu? Da, pošto bit će kao glazbena, da se ide samo glazbena. Znači glazba je tvoj jedini put. Za kraj možemo reći da ti želimo puno uspjeha u daljnjoj glazbenoj karijeri. Sretno, Lana! A ne znaju da sam s tobom u mislima svakog dana. Dragi moji, s pričom o pjesmi završit ćemo ovo tjednu šarenu epizodu emisije Tko zna zna. Družimo se i sljedeći tjedan u isto vrijeme, na istom mjestu, a do tad mi ostanite dobri, zaigrani i veseli, kao i do sada. I ne zaboravite mi crtati i pisati na adresu Trg doktora Franje Tuđmana 2, 32100 Vinkovci za emisiju Tko zna zna. Ili na našu mail adresu tkoznazna@gmail.com kada ćemo vaše crteže pokazati i u sljedećoj emisiji. A do tada, puse svima i bok!